40. poglavlje, veliki test. U studenom 1947. godine, William Branham je započeo svoje putovanje pacifičkim sjeverozapadom četverodnevnim skupom iscjeljenja u Vancouveru u Britanskoj Kolumbiji. Suradnja lokalnih propovjednika nadmašila je sve što je Vancouver do tada vidio među denominacijskim crkvama. Svake je večeri veliki auditorij bio popunjen do zadnjeg mjesta. Iz večeri u večer službe iscjeljenja bile su zapanjujuće. Jedan je lokalni evanđelist, Ann Baxter, bio toliko impresioniran da je poput Jacka Moora i Gordona Lindsaya otkazao sve svoje obveze kako bi mogao pratiti Branhamove skupove iz grada u grad. Bilova sljedeća stanica bio je Portland u Oregonu. Kao i u Vancouveru, stotine lokalnih propovjednika surađivalo da bi sastanci u Portlandu uspjeli. Prve je večeri kroz vrata auditorija prošlo 7000 ljudi prije nego je gradski vatrogasni zapovjednik naredio da se vrata zatvore. Tisuće su ostale vani. A za vrijeme treće večeri Billovog skupa u Portlandu, Sotona ga je pokušao uništiti. Gordon Lindsay je poveo ljude u Billovu himnu. Samo vjeruj, samo vjeruj, sve ti je moguće, samo vjeruj. Dok je Bill izlazio na binu. Nakon što je pozdravio nazočne, Bill je ohrabrio ljude da vjeruju Bogu za iscjeljenja i čuda. Dok je govorio, primijetio je velikog čovjeka u sivom odijelu kako žurno hoda prema naprijed kroz glavni prolaz. Kad je ovaj čovjek zakoračio stepenicama prema bini, Bill se pitao je li to jedan od portira koji nosi važnu poruku. Možda je netko pao u nesvijest ili doživio srčani udar i treba hitnu molitvu. Ali kad se čovjek popeo na binu, Bill je mogao vidjeti da je riječ o drugom problemu. Velikom problemu. Krupan je čovjek stao. Oči su mu se podivljalo okretale amo tamo. Najprije je gledao prepuno auditorije, onda prema 300 ljudi koji su sjedili na bini. Konačno se usredotočio na malog propovjednika iza propovjedaonice. Krupan se čovjek namršio, do njemu se vilica micala naprijed nazad i škripao je zubima. Stisnuo je obje šake kao da ih namjerava upotrijebiti. Vukao se i zarežao. Licemjeru, zmijo iz trave, pokazat ću ti koliko si ti Boži čovjek, slomit ću svaku kost u tvom slabašnom malom tijelu. Bez da je rekao riječ, Bill se okrenuo prema prijetnji. Krupan je čovjek izgledao više nego sposoban izvršiti svoje prijetnje. Bio je viši od 185 cm i težio je više od 110 kg. Za razliku od njega, Bill je pao na oko 54 kg. Ruka ovog podivljalog čovjeka izgledala je deblje od Billove noge. Čovjek se polako približavao. Iz mnoštva su izašla dva policajca da ga zaustave, ali im je Bill, zanemarujući vlastiti strah, pokazao da ne prilaze, rekavši: ovo nije stvar krvi i tijela, već između duhovnih sila. Dva su se policajca nevoljko zaustavila i promatrala dok je manijak nastavio sporim, odmerenim korakom. Krupan je čovjek zarežao. Varalico, pretvaraš se da si Boži sluga. Pokazat ću ovim ljudima da si običan lažov. Bacit ću te njima u krilo. Krupan je čovjek prišao na 2 metra do Billa i onda stao. Bio je toliko visok da je Bill morao gledati prema gore da bi mu vidio lice. Bill se tiho pomolio. Dragi Bože, jedina nada si mi ti. Čuje je poznat zvuk poput jakog vjetra. Te je osjetio kako se približava prisutnost anđela gospodnje. Odmah je Billov strah iščeznuo, nadvladan dubokom ljubavlju. Bill je pomislio, jadan čovjek, izgubio je zdrav razum. Manjak je ponovio prijetnju. Varalico, slomit ću svaku kost u tvom slabašnom malom tijelu. Mišići su mu se napinjali dok je stiskao šake. Bill je pomislio, jadan čovjek, ne zna što radi. Tada je Bill otvorio usta s namjerom reći, ja to ne bih radio, prijatelju. Ali riječi koje je izgovorio bile su drugačije. Bez da je namjeravao, Bill je rekao, ovako govori Gospod, budući da si izazvao duha Božjeg, večera ćeš mi pasti pred noge klanjajući se imenu Gospoda Isusa Krista. Čovjek je uvukao u obraze i pljunuo hrpu sline i sluzi Billu direktno u lice. Tada je zarežao, licemjeru, pokazat ću ja tebi pred čije ću noge pasti. Prilazeći korak bliže, povukao je jednu šaku spreman na udarac. Bill je nježno rekao, Sotono, izađi iz čovjeka. Ruka manijaka koju je pripremio na udarac zamrznula se čvrsto kao kip. Oči su mu natekle, usta se otvorila, a jezik nekontrolirano ispao. Cvilio je poput išivanog psa dok su mu se oči okretale te se srušio u nesvijest.
Glava mu je pala Bilu na cipele, dok je u isto vrijeme jednom rukom obuhvatio Bilove noge toliko čvrsto da se Bil nije mogao micati. Dva su policajca potrčala naprijed i kleknula pokret čovjeka u nesvijesti. Jedan je policajac pogledao gore i pitao: "Što se dogodilo, je li mrtav?" "Ne," rekao je Bil. "Ovo je samo Bog pokazao svoju silu natjeravši tog demona da mu se pokloni, to je sve." "Hoće li on ozdraviti ovdje?" Policajac je upro prstom u njegovu glavu. "Ne, gospodine," odgovorio je Bil. Da je bio spreman odreći se tog duha, on se ne bi vratio. Ali on smatra da je u pravu. On proslavlja tog duha, tako da će ga ponovno uzeti. "Hoćete li ga maknuti s mojih nogu?" Policajci su odmaknuli ruku čovjeka i odvukli ga nazad. Još ga je nekoliko ljudi pomoglo odnijeti iz bine. Prije odlaska, jedan je od policajaca rekao: "Znam tko je ovaj čovjek. U prošlosti je imao nekoliko sukova sa zakonom tako što je upadao i prekidao vjerske skupove. Bio je u zdravstvenoj ustanovi, ali je pobjegao. Imamo tjeralicu za njegovo uhićenje. Jučer je čovjeku slomio vilicu. Udario ga je toliko jako da ga je nokautirao na ulici. Čini se da je večeras odradio završni meč." Vrativši se na binu, Bil se obratio slušateljstvu. "Kao što možete vidjeti, naš nebeski otac ima svu silu na nebu i zemlji." Bolestan čovjek koji je ležao naprijed na krevetu je povikao: "Da, ima, iscijelio me je." Iskočio iz kreveta. Na drugoj strani zgrade čovjek koji je stajao na štakama je povikao: "I mene je iscijelio." Gurnuo je svoje štake i trčao kroz prolaz na zdravim nogama. Jedan je čovjek ustao iz invalidskih kolica i povikao: "I mene također." Otuda je Božja snaga bljesnula unutar zgrade i dotakla svako srce koje je povjerovalo svemogućemu za iscjeljenje ili čudo. Bilovo kružno putovanje pacifičkim sjeverozapadom završilo je u Ashlandu u Oregonu, 15 dana nakon početka. Gordon Lindsay je o tome napisao ovako: "U 14 dana službi, uz relativno malo novinsko oglašavanje, oko 70.000 ljudi je čulo evanđelje iscjeljenja, a najmanje 1.000 njih bili su propovjednici." Bilo je to zapanjujuće postignuće. Krajem studenog 1947. godine Bil je odletio u Phoenixu, Arizoni, da bi održao tri skupa u petak, subotu i nedjelju navečer. U Phoenixu je Bil saznao da su propovjednici koji su bili pokrovitelji sastanka impresionirani izvještajem iz Calgaryja za nedjelju navečer stavili na raspored molitveni red čuda. Budući da je to već jednom radio, Bilu to nije bilo nezgodno ponoviti. Sat vremena prije početka službe u petak navečer, Bil se molio u maloj sobi iza bine kad se odjednom pojavio anđeo gospodnji. Kao uvijek, anđeo je držao prekrižene ruke na prsima, a iznad njega je kružilo to nadprirodno svjetlo. Anđeo se nije micao niti govorio. Lice mu je uvijek izgledalo ozbiljno, ali ovaj put kao da je bio namršten i hladan. Preplašen, Bil je vrisnuo od straha dok je padao licem prema podu. Čuvši vrisak, Gordon Lindsay je uletio u sobu vidjeti u čemu je problem. Anđeo je trenutno iščeznuo poput magle i nestao. Sljedeća dva dana Bil bio uzoran zbog te posjete. Zašto nekoliko mjeseci nije vidio anđela? Zašto se anđeo pojavio sada? I zašto anđeo nije govorio? Ljutili se? Bil nije mogao zaboraviti anđelov mrki pogled. Bil je svake večeri u Phoenixu propovjedao pola sata prije pozivanja molitvenog reda. Njegova je tema bila put Izraela za kroz pustinju prema obećanoj zemlji. U nedjelju navečer, dok je mnoštvo nestrpljivo očekivalo molitveni red čuda, Bil je uzeo tekst iz 22. poglavlja Brojeva gdje je Bog rekao lažnom proroku Bilamu da ne ide s kraljem Balakom prokleti Izrael. Bilam je pitao Boga da ga svejedno pusti dok mu Bog nije konačno rekao da može ići. Tada je anđeo gospodnji sreo Bilama na putu i bio bi ga ubio da mu Bilamova magarica nije tri puta spasila život okretanjem u stranu. Dok je Bil osuđivao Bilama zbog neposlušnosti prema Božjoj prvoj zapovjedi, odjednom je Bilu palo na pamet da je i on kriv za isto nedjelo. Nije li mu Bog već rekao da stavlja previše naglaska na čuda? Je li se možda zbog toga anđeo pojavio prije dvije večeri? Je li to bilo zato da ga upozori da je i on neposlušan Gospodu time što dopušta da se nastavljaju ti molitveni redovi čuda? Bil je osjetio unutarnju slabost. Mislio je da će mu otkazati koljena. Uhvativši se za propovjedaonicu, pokušao je nastaviti sa svojom službom, ali ga je nečista savjest toliko osuđivala da je morao stati. Dok se u bočnom prolazu crkve formirao molitveni red čuda, Bil se tiho pomolio:
Nebeski oče, ako sam zgriješio i nije tvoja božanska volja da se usredotočim na čuda, molim te da mi jasno pokažeš. Ako samo jedna osoba koja dođe kroz red za molitvu večeras ne bude isciljena, tada ću znati da sam izvan tvoje volje i nikad više neću dopustiti da netko dovede najteže slučajeve na početak ili organizira novi molitveni red čuda. Prve su došla majka i kćer. Bill je pitao djevojčicu gdje živi, ali ona nije odgovorila. Loše čuje, objasnila je majka. Zato smo je doveli večeras. Bill je ponovno glasnije pitao djevojčicu gdje živi. Ovog je puta djevojčica odgovorila, Kalifornija. Dodirnuši desnu ruku djevojčice, Bill je osjetio peckanje vibracije u svojoj ljevoj ruci. Imala je ili infekciju koja je oštetila bubnjiću uhu ili je izraslina sprečavala funkciju uha, jer su vibracije označavale da je nekakav demonski život uzrok njezinog problema. Kad je Bill ukorio demone u imenu Isusa Krista, vibracije su prestale. Pustivši njezinu ruku, Bill je rekao, dijete je isciljeno. Opet je pokušavao razgovarati s njom. Nije odgovarala. To je bilo čudno. Bill je podigao glas, ali nije bilo odgovora. Morao je udariti rukama 3 puta dok konačno nije klimnula da ga je čula. Umjesto da čuje bolje, činilo se da čuje lošije. Prestrašen, Bill je ponovno uzeo za ruku. Vibracije su pulsirale jače nego prije. Po drugi put Bill izbacio demona u ime Isusa Krista. Činilo se kao da odlazi još nevoljkije nego prvi put, ali Bill je znao da je otišao jer je oteklina na njegovoj ruci splasnula i vibracije su prestale. Ali čim je počeo razgovarati s njom i dalje joj je držao zglob na ruci, Billova je lijeva ruka ponovno otekla i pojavile su se još jače vibracije. A što je bilo još gore, više nije mogla čuti niti riječ bez obzira koliko je glasno Bill vikao. Ova je nesretna djevojčica od malo nagluhe postala potpuno gluha. Uznemiren i zbunjen, Bill nije znao što učiniti osim da ostavi djevojčicu i prijeđe na drugi slučaj. Sljedeći je u redu bio stariji čovjek koji je rekao da također slabo čuje. Bill je podigao glas. Vjerujete li, gospodine? Čovjek je klimnuo i pognuo glavu. Bill je uzeo čovjeka za ruku. Nije bilo vibracija, što je značilo da problem nije uzrokovan demonom. Vjerojatno su samo odumrli živci. Nakon što se pomolio u Isusovom imenu za isciljenje čovjeka, Bill je normalnim glasom pitao, gospodine, čujete li mi sada? Gospodin koji je i dalje imao pognutu glavu i zatvorene oči nije odgovarao. Bill je podigao glas i ponovno pitao. Ni dalje nije bilo odgovora. Bill je udario rukama što je jače mogao. Čovjek nije ni trepnuo. I on je potpuno oglušio. S ogromnim strahom, Bill je shvatio da dar isceljenja ne funkcionira. Što može sam učiniti? Bez prisutnosti anđela gospodnje pokraj sebe na bini, bespomoćan je poput svih. Je li se Samson osjećao ovako nakon što mu je Delila ošišala kosu, što ga je pred Filistejcima ostavilo slabim i bespomoćnim? Dok je stajao ispred mnoštva u iščekivanju, Bill se osjećao glupo i osuđeno. Sad je jedino mogao zajednici priznati svoj grijeh i raspustiti službu. Te noći Bill nije mogao spavati. U mraku se mučio zbog vlastite ludosti. Kako je uopće mogao biti toliko drzak i postavljati izazov pred ljude? Dovedite mi najgori slučaj i jamčim vam da će Isus Krist učiniti čudo pred vašim očima. Isus nikad nije postavljao takav izazov. Zapravo, Biblija kaže da Isus nije mogao učiniti niti jedno veliko djelo u svom rodnom gradu zbog nevjere ljudi. Ako je to istina za Sina Božeg, a što je onda s njegovim sljedbenicima? Sad je Bill shvatio koliko nije bilo po pismu i to što je isticao da svatko može biti isciljen, bez obzira vjeruje li osoba ili ne. Istina, prestao je postavljati takav izazov nakon što ga je anđeo upozorio u Vandaliju u Illinoisu, ali ipak dopustio svojim suradnicima upućivanje najgorih slučajeva na početak reda za molitvu kako bi zajednica mogla vidjeti čudo na početku svake službe. I što je još gore, dopustio im je organizirati takozvane molitvene redove čuda. Bill se nije bunio jer je znao da Bog može iscijeliti bilo koga od bilo čega, ali samo zato što Bog nešto može učiniti ne znači da je to njegova volja. Anđelova pojava prošlog petka navečer bila je drugo upozorenje. Bill je toliko osuđivao Bileama, a cijelo je vrijeme bio u njegovoj koži. Bileam nije poslušao Boga zbog svoje ljubavi prema novcu. Bill je u svom slučaju znao da ljubav prema novcu nije prevagnula da bude neposlušan, već njegovo sažaljenje prema ljudima. Ipak, bez obzira na razlog, uvijek je pogrešno ne poslušati Gospoda.
Ujutro, s podočnjacima i neraspoložen, Bill se ukrcao na zrakoplov za sljedeći angažman u Long Beach u Kaliforniji. I dalje su ga mučili misli i to je bilo očito. Stewardesa je došla prolazom između sjedala i pitala ga, u čemu je problem, gospodine? Nije joj mogao reći. Kako bi razumjela? Zato što nije bio poslušan gospodu, Bill se sada bojao da mu je Bog oduzeo dar isjeljenja. Kad je Bill sletio u Long Beach, nekoliko ga je propovjednika prebacilo do hotelske sobe. Tim ljudima nije trebalo dugo da shvate koliko je potišten. Bill je podijelio s njima svoj nepodnošljivi teret i zabrinutosti. Jedan od propovjednika bio je Ern Baxter, koji se sad našao u jedinstvenom položaju ohrabrivati čovjeka za kojem je do sada putovao da bi ga vidio. Brate Branhame, mogu te uvjeriti da te dar isjeljenja nije napustio. Rimljanima 11.29 kaže da su neopozivi darovi i poziv Boži, što znači da nisu utemeljeni na našim djelima. Bog ne bi bio vjeran svom obećanju kada bi ti oduzeo taj dar. On te ne može napustiti. Samson je cijelu noć spavao s bludnicom, a nije ga napustila snaga. Sljedećeg je dana razvalio gradska vrata i odnio ih na vrh brda. Iako su Filistejci odrezali Samsonovu kosu i snaga ga napustila na određeno vrijeme, kosa mu je narasla i snaga mu se vratila. Sjeti se kako je Mojsije udario stijenu kad mu je Bog rekao da joj progovori, ali voda je svejedno potekla. Brate Branhame, kakvu god pogrešku da si učinio, Bog će se oko toga pozabaviti s tobom osobno, ali dar iscjeljenja je još uvijek tu. Baxterov je argument zvučao dobro, ali nekako je bilo teško vjerovati da se odnosi na njega. Osjećao se prazno, usamljeno, kao da ga je Bog potpuno ostavio. Bilo je poput pakla na zemlji. Što ako ga je dar iscjeljenja zauvijek napustio? Kako bi to podnio? Kako bi živio znajući da je tako očajno iznevjerio Boga? Postojao je samo jedan način za vidjeti je li osuđen ili nije, a taj je način bilo nastaviti sa sljedećom službom iscjeljenja prema rasporedu. Skup u Long Beachu je trebao početi u srijedu 3. prosinca i trajati 3 uzastopne večeri. U srijedu navečer Bill je objasnio zajednici kako nije bio poslušan gospodu time što je više naglašavao čuda od iscjeljenja. Rekao im je da nije siguran je li dar iscjeljenja još uvijek s njim ili ne, ali da će uskoro otkriti. Dok je pozivao red za molitvu, osjetio je grč u želucu i da mu se dlanovi vrat znoje. Izašla je žena s 10-godišnjom djevojčicom. Bill je bio napet i u iščekivanju dok je u svoju lijevu ruku uzimao desnu ruku djevojčice. Pojavile su se jasne i snažne vibracije koje su mu kočile ruku poput električne struje i peckale ga kroz ruku do srca. Bill je osjetio olakšanje što je barem ovaj dio dara još uvijek prisutan. Ali ostalo je pitanje, hoće li Bog poštovati njegovu molitvu za ovu djevojčicu u potrebi? Bill je proučavao uzorak bijelih kvržica svoje natečene ruke. Djevojčica je i gluha i nijema, rekao je, i također ima tuberkulozu. Svi pognite glave i molite sa mnom. Bill se tiho pomolio. Dragi Isuse, molim te oprosti mi moju ludost. Molim te, ne dopusti da moja pogreška spriječi iscjeljenje djevojčice. Onda, skupivši svu snagu, izjavio je, gluhonijemi duše i duše tuberkuloze, iziđite iz djevojčice u ime Isusa Krista. Sad je došlo do otkrivanja karata. Bill zadržao dah. Da, to se događalo. Na Billovo veliko olakšanje i radost, vibracije su prestale i njegova otečena ruka vratila se u normalu. Iako je znao da je tuberkuloza otišla, auditorij to nije mogao vidjeti. Stoga je Bill pitao djevojčicu, čuješ li me? Oči su joj se širom otvorile od uzbuđenja i znao je da ga čuje. Bill je polako rekao, amen. Djevojčica je pokušala ponoviti zvuk, ali je to više zvučalo kao Bill je brzo rekao amen. Djevojčica je pokušala ponovno azi. Bill je rekao tata. Ona je ponovila otvaranje usta sa zvukom tuti. Vjera je zahvatila auditorij poput razbuktale vatre. U narednim su se satima iseljenja i čuda događala posvuda u zgradi. Učitelj škole za gluhonijeme doveo je 5 gluhonijeme djece za red u molitvu. Svi su 5 djece primili sluh i progovorili. Jedan je čovjek na krevetu koji se tresao od paralize odmah iscjeljen. Mnogi su hromi bacali štake, a ostali su ustojali iz invalidskih kolica i trčali kroz gradu slaveći Isusa Krista. Visoki krvni tlak, glaukom, asma, čirevi, rak, sve je palo pred vjerom ljudi.
U četvrtak navečer, kad je Bill započeo s redom za molitvu, došepao je dječak čije su noge zbog dječje paralize bile povezane čvrstim remenjem. S njim je došla majka i rekla, brate Branhame, kad biste samo se htjeli pomoliti za njega. U redu, sestro, ali vi ne želite? Prekinula ga je. Ne želim čudo, samo želim da se pomolite. Ja mogu sama vjerovati Bogu za iscjeljenje. U jednostavnoj molitvi Bill je zamolio Isusa Krista da iscijeli hromog dječaka. U petak je navečer dječak izašao naprijed u crkvi s remenjem za povezivanje nogu obješenim oko vrata. Podižući remenje koje sad nije koristio da bi zajednica vidjela, dječak je svjedočio da Isus još uvijek čini čuda. Te se večeri, zadnje Billove večeri u Long Beachu, želio moliti za što je bilo moguće više ljudi. Zato umjesto da je pronicao bolesti preko znaka u ruci, poveo je brzi red gdje je molio kratku općenitu molitvu dok su pokraj njega prolazili ljudi. Na taj se način Bill mogao pomoliti za stotine ljudi u sat vremena. Ali koliko god se brzo red za molitvu kretao, i dalje je bio predugačak za čovjeka koji je neumorno gurao godinu i pol te nekoliko dana nije puno spavao. Nakon molitve za oko 3000 ljudi, dok su stotine još uvijek čekale u redu, Bill se srušio u nesvijest. U subotu ujutro, još uvijek slab i drhtav, Bill je sjeo na autobus i vratio se u Phoenix. Htio je reći ljudima da mu je Bog oprostio. U nedjelju je rekao u crkvi. Posljednji put kad sam bio iza ove propovjedaonice, bio sam osuđen čovjek. Osjetio sam da me njegova prisutnost napustila i shvatio sam koliko sam bespomoćan bez njega. Danas je završio veliki test. Pustit ću da ovo za mene bude odskočnica umjesto kamena spoticanja, kako bi bolje naučio gospodnji put i živio bliže njemu. Kad živim bliže njemu, mogu više pomoći vama i biti vođen njegovim duhom. Želim zahvaliti Bogu što mi je vratio dar iscjeljenja i za veći uspjeh nakon pretprošle nedjelje u molitvi za bolesne nego proteklih mjeseci. Vratilo se blagoslovljenije nego što je bilo prvi put. Tada je Bill objasnio zašto je njegovo postavljanje izazova bilo pogrešno. Izjavio sam da nema bolesti koja god bila da će ostati pred molitvom i da nema invalida koliki god invalid bio da neće biti iscijeljen ako izdvojim dovoljno vremena za tu osobu. Čuli ste da sam to spominjao posvuda. I to je još uvijek istina. Ali ja sam radio sve sam. Oduzimao sam to od ljudi. I vi morate nešto učiniti. Kao kad Isus rekao Marti i Mariji da odmaknu kamen. I vi morate nešto učiniti sami. Idite, vjerujte i bit ćete iscijeljeni.